Bütüç, Şumskiç, Aymo. Şumskiç. Pravi anda put. Upune anda put. Koda idemo gore, na kordiljere. Ajmo. U daljini se vidi Mihovil. Iza njega tamo već je Hercegovina. I ovdje naše malo selo napušteno. Susjedi dođu ovako nekad nedeljom. Da nešto malo poprave, obnove, ako je od kiše. Tamo ima naš pikap gore u brdu, vidi se ako se pažljivije pogleda. I ovo je put koji su stotnama godina prije davno ljudi klesali da bi se sklanjali u nevolji i da bi išli na more prema Drveniku. A i vremena kad su Turci vladali ovdje, išli su gore sa svojim blagom, kozama, ovcama, šta je već ko imao. I onda je sve to protršeno, isklesano kroz ove stijene, kroz ovaj biokovski kamenjar. Patnja, znoj, patnja. Znoj i spas. Siguran sam da ovi prnići ovdje, koji su živjeli, većinsko prezme u selu, moraju imati neke veze sa Inkama. Jer to ne bi niko napravio. Da nije velika nevolja, nužda i sklanjanje od neprijatelja. Kao što su oni na kordiljerima se gore skrivali u planinske lance, tako i ovdje to sve izgleda. Pa ko bi to popločio, ko bi to uglačio? Ko bi to radio? Samo velika muka nevolja. Idemo dalje. Prema brdu ukazanja. Iz davnih 80. godina. Ali isto kad dođemo, samo ćemo proći blizu. Da ne bi za nama špijunaža iz Njemačke, iz Amerike, iz NATO, iz Zagreba ili nešto tako. Da ne bi on to išlo gledati sve i uznemire tu pojavu. I onda je neka kataklizma, ne smije se dirat. Ne da se ne smije dirat, nego ne smije biti nikakvi komunikacija, mobitel, nikakvi signala, radio, prijemnici, toki voki. Ne znam sad reći šta sve ljudi imaju kad idu u planinu. I ovaj fotoaparat je možda malo previše, a sam stavio avionski pogon, kako se to zove, tako da nema nikakvi, isključio sam i mobitel. U svakom slučaju preporuka velika. Nama nije problem, ali sigurno je sigurno. A za druge ne treba ništa govor, bolje da niko ne ide ovim putem kojim idemo sada. Lovci možda još malo prođu gore naprijed, a mi ćemo poslije skrenuti lijevo i onda imamo još jedno pola sata ići do tih starih napuštenih staja gdje smo prevezli davno prije parkirali i sklonili taj UFO svjetlosni pojam, kako su ljudi već nazivali. Neko je vidio leteću baču od vina, ja sam vidio leteći joint, kao cigara, ona kubanska, nakon nešto je to izgledao. Svako ima svoje zapažanje, svoje mišljenje i svoje viđenje. Snješka, ajmo gore, mače, ajmo. Ajmo. Sad smo tu negdje, selo je možda na 700-800 metara nadmorske visine. Mi smo tu možda i negdje na 900. Opet u pozadini Mihovil i tamo dalje hercegovački dio Biokova. Ti su vrhovi zabijeli snijegom. Ovdje ispred nas su Kljenaška brda gore. Tamo u daljini se može primijeti autoput Zagreb prema Dubrovniku koji se zaustavio kod Vrgorca. Mostovima fino to sve izgrađeno i u daljini dole se isto vidi planine Hercegovine. Znači iz ovog malog putića koji se pojavlje na dolazku u selo ne mogu se mimoići dva auta. To je asfaltirano davno, prije 50. godina. Ipak je ovaj kraj u drugom ratu dao značajan doprinos u antifašističkoj borbi i potrudili se nekako da im barem taj mali asfalt za jednu auto da može proći. Dok iza se vidi gradilište od autoputa,
I baš juče bile su demonstracije povodom neizgradnje obećanog tunela od Ravče pred Vrgorcem, znači Zagreb-Ravča, tunel koji vodi prema moru za Drvenik. Davno prije 60. godina bio je projekat da se taj tunel napravi ovdje desno, znači između Vrgorca, Kokorića i Drvenika, i mislim da nije dugačko, možda zračne linije, možda 600 metara. Uglavnom, evo, došla je sad 2019. godina i taj tunel valjda budu napravili i tako se skrati put za 30 km dole do mora, s tim da ne znam koliko je duljina tunela, možda 2 km, 3, ali Ravče ipak je 3 km od nas. I dole je opet naše malo selo napušteno. Omladina je išla u Makarsku, u Split. Ovi stariji su već poumirali, ne smijem više ni za kog pitat, koga god pitam umro, moždani udar srčani od starosti, tako je. I životom biološki, ipak je to već 80-90 godina, kad je to sve bilo 80-ih, dodaš 30 godina, ako je onda neko imao 60, sad 90, tako da ne može tu ni govora o nekom podmetanju ljudima da prijevremeno biološki zaspu. Znači, biološki starenje i zaspanje. Mi ćemo danas prebaciti ovo sve do sad što smo imali iz naših objava, prebacit ćemo gore u tu pojavu, a i nju ćemo poslije spustiti dole u selo na novu lokaciju, jer puno ima lovaca, čuju se u daljini pas i ne bi volio da imamo mi neki problema. Mi nismo lovci, imamo fotoaparat umjesto puške. Dok ovi su meni, to baš ne vjerujem ja njima. Ko može ubiti iz puške i životinju, može i na čovjeka, ako može ubiti, može i zaklat, može i svašta i sakriti tragove i... Tako je to inače. Treba zabraniti inače lov ili, ako ništa drugo, kod nasljednika ovog brda ovdje, Crni Brig, a to su djeca od mene i još dole par rođaka njihovi, koji imaju cijelo ovo brdo pod svojim, koje je lovačko društvo prisvojilo pod svoje. To ne može tako. Privatna svojina, treba ograditi se mrežom i napraviti zabranu. Znači, samo mogu ići putem vamo prema Drveniku i onda lovite tamo desno prema svojem. A vamo lijevo, gdje mi sad idemo ovim serpentinama, to već je privatna imovina. Barišići, Prnići, Antunovići. Vlasnici. Ajmo, idemo dalje. Ajmo, Stješka. U daljini opet Mihovil stoji ponosno ispred nas. Na njega se tamo nasmija Matokit i njegov Sveti Rok. Iza tamo Hercegovina. Ja sam te krajeve davno prije 80. što ima u njim objavama našim Union samo jad nomad. Bio sam pasti s kozama. Jednom sam ih pustio da sve bježe u planinu. Žao mi bilo. 1000 koza, 6-7 kozlića. A i to se pojede, poždere. E, nećete. Ja sam ih pustio da bježe u planinu i oni su vamo. Desno, sad se kroz ovaj grm možda malo bolje vidi, da se vratim. Eno, tamo Sveti Rok, kroz ovo granje. Oni su odande, ispod farme dole, sad je tamo restoran. Preko ovih lanaca brski, oni su pobjegli gore na Sveti Mihovil. Tako barem spaste se, živite, pomrite. Kupili su loše stado. Tako da nelogično je, od 1000 koza ima 6 kozlina. U svakom slučaju, krajolik je mnogo lijep, vrhovi se bijele snijegom. Ovamo gdje mi idemo, to bi možda mogao znati Ariel Sharon, to se mjesto zove Adulam. Mi ćemo sad skrenuti ubrzo lijevo, a pravo naprijed gdje su pasi gore, to je put prema drveničkim stijenama. Trebalo je ipak ovu uklesat, jer ako se pažljivije pogleda, to može se vidjeti kakav je to krajolik. Obrastu grmljem, u kojem se pomaljaju stijene, a ovdje ovaj put koji su ljudi težaci izgradili, u svakom slučaju moguće je proći. Roba, ako bi građevinski materijal gore bi nešto radili, moglo bi se to nositi na magarcima, mazgama. Za konje nije preporučljivo, je veliki su usponi, konji su velike životinje. Znači, može se nešto ponijeti, prenijeti 5-6 puta na magarcu bolje nego s konjem, pa da se ozlijedi jedna životinje se. Ipak je ovo nezgodan kraj. I normalno, u proljeće ljeto ima mnogo zmija, gdje odu pastiri, gdje odu ljudi, gdje ode stoka, dolaze poskoci. Dolaze poskoci. Ima ovako i mali proplanaka, to su ti takozvani specijaliteti biokova, inače dinarida. Mali vrtli, znači komači mali zemlje plodne, koja se prije vjerovatno i obrađivala. Sad je ovdje put, pa nije ni logično da se to tako radi. Ali uglavnom, biokovo je puno ovakvih malih vrtlića i kad bi neko tu živio sve, ne mora ovdje, nego tamo na mjesta gdje ćemo sada doći, ima i na stotine, da ne kažem na tisuće. Sve ovako. Promjera možda 10-20 metara, zemlja je crnica, faktički mislim da ne treba tu ni, ne znam reći, ne treba gnjojit, ne treba đubar bacat, pogotovo kemikalije. Ima i mnogo kamenica, ja sam par puta mjerio 80 kad je bila UFO pojava i kad sam išao, ja sam išao sa ovoga Svetog Roka,
na ovaj ovdje dio koji ćemo sad gore ići. Crna ljut se zove, crni brik, pa izaje Crna ljut, gdje su stare staje Prnića i Antunovića. Opet naglasim, tu su se ljudi prije sklanjali sa svojim blagom, koze, ovce, par manje ovce, više koze, krajolike baš za koze povoljan. I tu su oni živjeli i onda kad bi Turce povukli, prva, druga, treća, 5000 turska ofanziva, i kad bi se oni povukli nazad dole prema Vrgorcu, gdje su imali džamiju koja je poslije i pregrađena, mislim da su na nju crku napravili. I kad bi se oni dole povukli nazad u taj Vrgorac, ovi bi se onda možda mještani dole spuštali, ali su i tekako dobro pazili da bi ovi iznenada ne uhvate, pa da bude regrutacija za janičare ili da bude nekog žrtvovanja ili da jednostavno da ih pobiju i da im uzmu blago. Što ne znači da je ovo sad, to nema veze s politikom i sa prošlošću i sa svim. Smirite se vi, dečka, dva mala. Šta, ko je važniji? To vas gledaju naši ovi, gdje budemo slali snimak. Ajde, ajde, budite dobri. Napravit ćemo pauzu par minuta. Više malo da ja dođem sebi. Ipak je meni slomljeno koljeno i ruka invalid i možda na dva udara sam imao, neću se žaliti, ono, u objavama ima mnogo toga. Ostao sam i bez zuba i eto dobro da nisam još bez mozga, iako mi mozak ne treba. Ljudski mozak meni nije potreban. Dovoljno mi je ovo drugo što sam dobio nadgradnju, dolaskom na ovaj svijet. Tu imaju ljudi, samo nisu upgradeovali i neće nikad imati tu mogućnost, ostaće stoka kao stoka. Tako i u Americi, tako i u Europi. Za ove druge u Aziji ne znam šta bi govorio. Svi negdje govore o nekoj demokraciji, pravdi, ne znam šta, svugdje tiranija i ljudi su jadni zlostavljani da bi im se opljačkala prirodna bogatstva i sve. Ovo naše nikad niko neće moći opljačkati. Koliko god prisluškuju, prate, može sa 100 satelita, može NASA, može Ruskosmos, Indija, kogod hoće može nadgledati gdje mi sad idemo, ali činjenica je da ne mogu oni vidjeti iznad nas pojava koja ide kao krstarica i vodi sa sobom oko 5000 ljudi iz ove prošlosti. Da ne spominjem Nikola Tesla, ja se brosti to. Ima mnogo, mnogo pozitivnih ljudi, dobrih u prošlosti koji su živjeli. Tako naprijed je pravo put prema Drveniku. Tako su drveničke stijene. Moguće možda još pola sata hoda. A ovdje na ovom brdu, tako zvani Crni brig, sad je možda malo bolje vidljiv ovaj prelijepi krajolik Biokovo masiva. Proteže se skoro od Splita dole prema Pločama, skoro pa 100 km. Ima ih širinu, negdje kilometar dva, negdje desetak, 15 kilometara, najviše, mislim da je tako. Mi sad idemo na privatni posjed, ponovim kako su već ljudi. U selu se dole čuje lavež, mi smo sad ispred, ja ću staviti ovdje opomenu da ne idu na naši, to je sad privatni prostor, ovi stari su umrli i pravni nasljednici po prezmenu Antunović, Prnić, Barišić. To je sad, znači, ovaj dio gdje mi idemo. Crna ljut. Ajmo, Snješka. Idemo da vidimo naše tamo bazne. Može se neko pojavi pred nama, ali to nećemo snimati. Jer ovi sa Betelguze ne vole da ih se snima. Možda u našim predstavama, u našim priredbama, ali ovako uživo, baš biološki, ne. Inače je to nevidljiva pojava, svakom slučaju. Svako vidi ono što želi da vidi. Ja ne bi se sad iznenadio da tamo vidim litru mlijeka, bijelu kavu ili vidim tamo od Snješke sličan pas. Snješka, ajmo! Aj, bolje ti ovdje negdje se ostavu opatiji sa onim rotvorima tamo. Evo i Bubać dolazi. I Slajko je tu, Sajf, Bjutić. Pa da. Ajmo, dečkići, ajmo. Ajmo, idemo. Ajde. Nama ne treba industrijska ljepota Kanade i Amerike, gdje su pravljene pješačke staze posipane. Šta ja znam da tu izgleda hollywoodski nekako ljepše. Ovo što priroda izgradi, nikad čovjek neće biti u stanju svojim rukama što priroda napravi. Jedino podloga, kako je pametno pronađen put, to je znači kao kad bi ovdje sad u ovom kršu, pa se skloni ova stijena, pa ova, da se može napraviti neki, da se može proći. Tako je vidljivo i ovdje. Znači sve je to prohodno, nije baš da je, ne može se ići trekking biciklom ili ne znam šta. Ali u svakom slučaju pješice, malo magare, mula, mazga ili tako nešto, da iznijet gore teret, kao što je cimenat, malo pijeska, cementno brašno tako zvano, da se kuće mogu šta je popraviti, imaju gore bunari i skrivena baza gdje
ajmo reći, stacioniran bazni brod, koji ćemo ubrzo mi morati premjestiti, ako bude još izgradnja tunela, koji će negdje ovdje ispod nas da prolazi. I onda od vibracija i signala u autima između mobitela i sve, to nije preporučljivo, mi moramo to skloniti. Važnije je da ljudi imaju gdje da se voze i sve, nego da tako neka takozvana pojava ima svoje mirovanje i svoj neki boravak, ne uznemiravanje. To je lako. Spustimo dole u selo, odem tamo na Sveti Mihovil, vidi se tamo u daljini, ili tamo u Vjelance Biokova gdje nema ljudi puno. Pogotovo koji ima tamo negdje se s mobitelom, a mislim da tamo nema ni signala. Mi idemo dalje prema lokaciji koja je istovremeno u privatnom vlasništvu navedenih obitelji. Tako da nema tu private property, ko dođe neće dobro provesti. Ne od mene, nije prijetnja, ali mislim neće se dobro provesti. Ovdje nije zdravo hodat, nije preporučljivo. Sad da, ali još dakle 10 minuta više ne. Jer je od vibracija hibernirane pojave, to naše biološko tijelo ne može podnijeti te vibracije. Može samo doći do eksplozije tijela. Sve eksplodira. Mozak, srce, svi organi poslije na autopsiji rekli bi šta je, kod je u njemu bila neka nevidljiva bomba, pa ga raznijelo iznutra, ali ostalo izvana koža, meso, neoštećeno. Tako nećemo se nimi igrati. Neki UFO priča i pričica i nevjerojatnosti. Idemo dalje. Prilikom snimanja ovog dokumentarno igrano za znanstveno-fantastičnog uratka UFO Neuno Anda, Andrej i Dario, gdje nastupaju naši pasi. Ajmo, Snješka. Malo odmora. Ajmo, Snješka, idemo gore. Aj, pa ćemo gore, imaju kamence, daću vam vode. Ponijesu vam i posudu finu, a možete se učiti iz kamence piti. Možete se okupati. Nije nehigijensko, vaša dlaka je najzdravija na svijetu. Antialergijska. Zavija usnješke dlaka, nego bilo kojeg ujedinjenju narode, predsjednika, političara, neke fukare iz NATO saveza, zavija snješkina dlaka od svih njih, zajedno sa njihovim ženama i djecom. Jer ovdje od samo jedan nema nikakve alergije, nikakvih problema. Baš su dobri pasi. Ja volim mačke i udomio pase. Ajde, ima i tu neke logike, koja neka pokora. E, zato sad idemo na mjesto ukazanja. Bila su dva, tamo pokazat ću poslije u ovom smjeru, pravo ovako, i u dva skoka je preskočilo, onda sam ja išao stanog tamo planinskog vrha, ovo je sad ovdje Mihovil, ali malo tamo iza nazire se tamo Sveti Rok i Matokit. Ja sam odande s onih planina u daljini, gdje prstom pokazujem gore ni lanc, preko ceste sam se samo spustio i ovim putem ovdje nazad gdje sam dočekao doskok se pojave, to se zove takozvano Bobance. Bobance to mjesto, duge njive, ajmo reći pravilni kljenak, između kljenka i dugih njiva. Sajf, idemo vamo, mačak, ajde, ajde dođi, ajmo, ajde, ajmo, ajmo, Snješka. Put je i dalje isti, kvaliteta ista, opet da ponovim, magare, mazga, mula, konji, možda bi mogli konji bosanski ovi konjići, ali su velike štete skupe sto životinje. Ipak magarci, nije to. To su mali Kenije, ove dalmatinske takozvani tovare, s kojima se da isto ponije 30, 40, 50 kilo. Ako imaš 3-4 magarčića, uvijek možeš gore, dole 200 kilograma. Ti nemaš šta snosi dole 200 kilograma. Jedino gore odnosit, možda ispočetka cimenat, malo tog morskog žala, pijeska ili nešto tako, da se kuće fugiraju, da se kamenje i štale, da se obnove. Znači, to nije skupa investicija, a kao što je vidljivo, ima mnogo šume i ovo je privatni sad posjed. Opet da ponovim, Antunović, Barišić, Prnić, po abecednom redu, bez naglaska ko je važniji, bolji ili vrijedniji. I sad ovdje ovamo pravo mojom rukom, to je tamo put za Drvenik i tamo već druge strane je more. Gdje ima put ovdje. Tu da prolaze lovci i vjerovatno ima puno životinja, divlji koje one idu da love, meni to ne smijete iako sam načelno protiv lova. Nek love fotoaparatom, ko što nije ovako. Na, sunce dočekuje, to je znači sunčev portal, solsticijevski ovaj dio, znači nema snijega, nema nevremena, nema vjetra, nema nikakvih problema. Idemo sad, još malo pa smo blizu. Po mojem, možda još jedno 10 minuta. Znači sve u svemu, sat vremena penjanja iz našeg sela, i onda donacijama, što bi mi trebali nastojati u svakom slučaju, donacijama omogućiti nabavu
To nije skupo, možda 100 eura, manje, 50 eura, da se dobiti besplatno. Par magarčića, magaraca, možda i ženki, pa da imamo i mladunce. Možda 100-200 koza, iz početka krenca malo, pa poslije vidjeti kako to ide. Krave za sada ovdje ne, ali ako bi se dovele jednom krave, onda im nema dole silas na cestu. Znači tu bi trebalo napraviti neko groblje krava, jer ja ne bi dao da se ovdje kolje, to i ubija. Mislim, ono, da oprostite na vulgarnosti, što bi rekli Zenci, jebo bi se da mu ne uđe. Isto bi volio nagradale kotlete neke smazati to, da ja baš uzmem novu sjekeru to da kravu idem eliminirati, to nikako. Znači tu bi trebalo biti neko groblje za krave, ili neka škrip kamenca, neka bez vode, sa sodom kaustikom, to da se to razgradi, ili samo koze, pa onda koristi mlijeko, sir i kozline. Lako je ovim putem istim kuda smo mi sad došli, lako je spust dole do ceste i dalje odvesti kome već trebaju po potrebi. S tim da bi ovdje najbolje uspijevale šarene koze, takozvane balkanska sorta, to nisu ove bijele šuke koje se samo zavuku u grm i idu brst, nego ove šarene, one brste ovo sve pomalo, tap, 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 i hodom, i preko svih ovih stijena, i preko svega toga, ima malo mlijeka, ne bi možda bilo 200 grama mlijeka. To nisu, znači, mliječne koze, više su mesne. I jedno kozle, rijetko dva, s tim da bi trebalo napraviti stado selekcijom, odvojiti samo koze koje većinom po dva kozlina daju radi profitabilnosti i kvalitetne jarce. Da ne bi morali mi, koji bi tu živjeli, da mi oplođujemo koze, pa da bude istarska koza bez mlijeka. Znači, u svakom slučaju, da malo budem humorističan, par jaraca, jedan jarac, mislim, na 30 koza, kvalitetan da je. Ne ovi francuski, oni to imaju papke osjetljive, ne bi oni mogli hodati. To nama trebaju ovi balkanski divljaneri, koji mogu ovdje po Biokovu. I kao što je vidljivo, ima ispaše, ima prostora, ima svega. Poslije ćemo doći tamo gdje imaju doci, gdje imaju livade, velike fine vrtače, gdje se može živjeti sve kvalitetno. I u tom smjeru je i ovo snimanje, s kojim naknadno, kad Andrej u Sloveniji to sve fino složi i smontira, poslije ćemo kao dokumentarni film i na neki festival, stavit ćemo negdje malo neke muzike da bude pravi film, ništa YouTube, ništa uzimati od njih glazbu i njihova autorska prava moljakat, nego naše da bude sve, kompletno vlasništvo. Zato sad i snimam ovo sve, jer vrijedi. Nema puno mjesta, tamo u Americi ima Forbidden Area, ne smiješ tamo ni proći ni doći. Evo, mi idemo baš tu gdje se to događalo, gdje je bila ta pojava. Mene su isto ispitivali 86. ili 7. ne mogu se sad sjeti datuma. Sam rekao da ne znam, bili su iz Moskve, iz Brisela, iz Beograda, JNA, pošto Jugoslavija bila nesvrstana. Pa su pustili stručnjake te ufološke, pa su nisu znali kako je zemlja, s čim je zemlja malo udubljena, s čim je izgorena, kako je malo napupčena prema gore. Nije bilo objašnjenja. I onda vrijeme učini svoje, mnogi su poumirali, ljudi to zaborave, nikom nije do toga. Međutim, ja sam isto aktivno u tome učestvovao, pa ne mogu tako lako zaboraviti. Mislim da nisam nikad ništa govorio. Bio je Marinko Božić iz ovog časopisa As tjednik, kako se zvao. Tada za vrijeme još Jugoslavije, koliko toliko žuta štampa, tisak, poslije je postao zločinac, novinar. A tada kad je došao u Kljenku tamo, da nešto kažem, ako znam, nudio je posao da 10.000 maraka i da posao da budem novinar u tom žutom tjedniku. Međutim, kad sam išao u WC, zatekao sam ga kako šmrče na WC školjki heroin. Sam mu rekao, kakav heroin, šta je tebi čovječe? Ja sam pobjegao iz Zence, otišao baš zato da izbjegnem heroin, alkohol i sve. Onda me rekao, pa nije to ništa, ja sam još i peder. Kad ne onda oprosti prijatelju, homoseksualci, nemam ja ništa protiv njih, ali ovo što ja znam, oni baš nisu u tom svijetu, u njihovom svijetu nema homoseksualaca i mak i produkti njegov, kao što opijum i heroin. I sad dolazimo na prvu lokaciju, gdje, da ne kažem čarobno, gdje su megaliti, isto dalmatinski megaliti, znači nismo ni u Peru, nismo ni, to je sve vidljivo fino, kako je to napravljeno ljudske ruke. Možda zanim smuku i patim da se to sve prijatama naprijedići problem doslova. Kod nas nema škorpiona, ratni poskoka. Cukovima isto frka, ne možeš usije. Uprašu mi kao rupa kontinenta pe. Bolje brodom djeci. Kakav Stonehenge ne bi ovo dao za sva blaga sve. Bez radara i oružja! S tim da i ovi ljudi koji su
Oni su djeca nasljednici, vlasnici tamo iza, njihova tetka tamo iza skroz, gdje ćemo mi još ići. A ovo su prvi susjedi koje ja znam još ko malu djecu i koji su nama načelno odobrili da mi ovo mogli dobiti za nešto malo novaca. Znači, treba nama ipak donacija i neka novčana da mogli ovo kupiti, da bi mogli ovu pojavu onda, UFO pojavu ovdje smjestiti. Ovdje iznad. Jer ovdje, kao što je vidljivo, nema aviona, nema chemtrailsa, nema ništa. Ni u jednom smjeru. Zaštićeno od svega, nema ni mobitel signala. I onda pogledat samo vrijedni rad. Pa ko bi to slagao? Pa to je prije 300 godina, prije 500 godina mislim da je ovo slagano, rađeno. Što bi rekli ljudi, ono, malo vulgarnije, u ovako je vuko jebeni, pa ko bi to radio? Međutim, ovo je idealan prostor za življenje, stanovanje, štiti od divlje zvjeradi, jer gore vidljivo je zidine, nije lako ući sad ovda, i ovdje možda malo izgrati neku ogradu, to tamo iza, ne dirati ovo ovdje složeno kamenje, samo iza, malo betona, napraviti ćemo veliku finu ogradu, malo protvrsti ovo granje, i imaš jedan pravi zaštićen prostor gdje bi trebalo možda napraviti vrata ulazna, u stilu na, kao što je ovdje napravljeno. Kao što je vidljivo, šume, bilo koda, drvo svuda, klen, ovo tvrdo drveće, to znači ne treba ga ni impregnirati stotnama godina. Znači kvalitetna drvena vrata da se ulaz i izlaz ne, i onda ovdje držati ili blago, kao što su koze, magarci, šta ja znam, šta bi već imali, i pasi da i paze i čuvaju. Nema ovdje ni vukova, ali ako bi bilo, pustili bi još jedan okot štenaca od bubija i snješke, tako da bi imali još jedno 5-6 laki mali vukića i oni bi to dobro čuvali. I nabad ženke ovim pasima, tako da bi se ovdje moglo uzgajalište vune, češljanjem ovih pasa i njihovi produkti od vune, rukavice, kape i sve, vunu upresti, onda proizvodnja, pletenje, štrikanje, nas ljude koji bi to radili, po dizajnu koji bi dao, i onda nisu baš ni jeftine njihove, proizvodi od vune, od samojeda, i kao što slajko ima na mamu samojed, ima krzno, glaku. Dok Saif ima na tatu, Piko ima na mamu i Bjutić ima i na tatu i na mamu. Znači, izdvaja samo ove koji imaju snješkin kvalitet lake, to su antialergijski za ljude koji imaju astmu, koji imaju razne alergije, da se prave jaštuci, džemperi, podgaće, gaće, majice, puloveri, šta već, kape, rukavice s kojima se može ići na minus 50 na temperature užasne, i sve to ide kako treba. I mlijeko, i sir, i vanzemaljci, i znanje, i tehnologija, i jedna observatorija. Observatorija ne ovdje, ovdje samo držati blago koje bi mi posjedovali. I iznad gore UFO pojavu. Sad ponovo nalazimo se na ulazu u ovaj megalitni prostor gdje je vidljivo kako su ljudi sve to gradili, pa nije to bilo jednostavno ni dignuti. Tu imaju stijene, kamenje, možda po 100 kg, možda i više, ja ne znam kako ide to težina po. To je predivno, predivno izgleda. Muka težačka, kako bi rekao. Šta su sve ljudi radili, činili da dođu do sira, da imaju mlijeko, da im niko to ne otima. Jer uvijek su u ovim prostorima harali okupatori. Od uvijek, stotinama godina. Sve jedno. Turska, Italija. Ovdje su se povlačili i tu su uzgajali. Ovi mještani dole iz sela gdje smo mi trenutno stacionirani. Bjutić, ajde vamo, mačak, ođi. Poslije ćemo ići, ajde dođi ti, mali stražarko. On sve obiđe, sve on obigra, sve on pregleda. On je baš dobri pasić. Evo i naši UFO Neuno kompići završili sa obrokom. Pustiću malo da odmore, nije preporučljivo. Pojeli su puno telećih kostiju. Opet naglašavam to, baš moram biti zahvalan to. Jučer su nam dali mnogo, mnogo. Dobili smo 3 velika kartona obrada mesa. Nema više klaonce. U Vrgorcu prije pivac mesa industrija mislili da su imali klaonca, ali svojim razvojem, proširivanjem, vjerovatno su to negdje drugdje prebacili. Tako da ovdje baš nema puno krvi u Vrgorcu. Kako sam čuo od mesara, obrada mesa. Tako da, rekao sam da možemo subotom navraćati i da ćemo uvijek tako dobiti ako šta ima, što sam mnogo, mnogo zahvalan. Mi sa svoje strane potrudim se uvijek da pošteno, uredno
u slučaju da ovdje nešto i napravimo, da ovdje UFO Neuno bude uvijek i na razvoju ovog kraja, sa nekim savjetima, prijedlozima, ne nekim biznisom. Koliko sam ja biznismen, ne znam, nemam ni zdravstveno, nemam nikakvih prihoda. I evo što smo tu došli, to su mi djeca pomogla. Supruga je tamo umrla i njen tata je umro. Tako da su djeca sad nasljednici dijela koji ćemo mi sad ići tamo da posjetimo. A ovo ovdje smo dobili dozvolu načelnu da ćemo i ovaj dio dobiti ovdje gdje sad boravimo. Znači, možda, ne znam reći, par tisuća eura, nešto tako, da kupimo to. I... ili neka dozvola na 10-20 godina. Jer da se uvijek sve ovako nešto opet izgraditi. Samo ne bi slagali kamenje. To je muka. To je muka, ono, to ovako nešto. To je nemoguće. Ja i sad nemam pred očima kako je to napravljeno. Jer to je staro već stotne godina. Samo ovo svo drveće ovdje treba posjeti. I očito imaju tri nivoa. Tri nivoa imaju. Tako da je jedan fini prostor gdje se da fino i živjeti. A ovdje dole ispod. Ovdje dole ispod je vidljivo. Ovdje su manji zidovi. Jer dole su, dole već pone, tako da ne bi ovdje baš ni koze, ni ovce, ne znam, ni krave, ne bi baš dole skakali, nisu kenguri. Znači, opet naglašavam, par malih magarčića, tako da mogu nos teret, koji bi većinom se donosilo dole s ceste. I onda sat vremena penjanja u planinu i nalazimo se onda na ovome mjestu. Mala, lijepa kamena tvrđava bez krova. Sigurno nam krovi ne treba, ovdje baš nema puno. Mislim, da ne kažem smiješno, ono, područje nije močvarno. Kiša je ovdje dobrodošla. Ipak je ovo kamenjar, biokovski, suvovina je preporučljiva, je poželjna kiša. Snijega ima isto vrlo malo, evo vidljivo je. Jer solsticij naš djeluje, pa je ovdje bilo snijega kad smo mi prvi put došli, ali nisam snimao. I sad se to malo otopilo. Za nama sunce ide, prati nas redovno. To nije problem. Prava vučija igra. Šumskić i Bjutić. Dva brata iz drugog okota. Zdravo, Piko, kako skočiš, mlađa? Lijepi moj pas. Također, između ostalog ima i smrić ovaj, gdje su najzdravije ove bobice. Ja kad sam doselio 81. iz Zenice, imao sam bronhijalnu astmu. Rekao mi liječnik da neću živjeti još 4 godine možda, koliko su mi pluća bila oštećena od željezare. Ipak je Zenica bila možda najzagađeniji grad u Evropi. Neću reći na svijetu. U Evropi sigurno.
negdje oko 2700 tona sumporne prašine i svih tih otpadaka u dimu iz željezare, što se na grad, pošto je Zenica u kotlini, padalo je na grad i onda mnoga djeca su stradala na plućima, tako između njih bio sam i ja. I doselivši ovdje, ja sam jeo svakodnevno te bobice, koje su vidljive tu na snimku. Pravio sam čaj i jeo sam i valjda ta smola u njima koja ima, omogućila je nekako plućima da ponovo počnu dihat, normalno disati. Eto, od toga dana, to je trebalo nekoliko godina koliko sam ja to koristio i jeo, jedno zdravo lječilište, što ne možeš sad na neku krivičnu odgovornost reći da lažem ili da ne lažem, ali u mojem slučaju je sve tačno. Jer ja sam zbog toga i doselio. A nisam znao što ima gore u brdima dok nisam došao da pogledam, doveli su me da vidim. I poslije još kad je bila UFO pojava, koja je bila tamo iza, još mi ćemo ići naprijed, možda još jedno 10 minuta. Vidljivo je to kako to lijepo izgleda. Jedno protrst ovo drveće koje smeta, smeta više radi toga da bi se ovdje moglo fino i živjet. Tako šume ima dovoljno, vidljivo je. Bilo kuda, šuma svuda. Svetak 15 metara, nije to baš mali prostor. S kraja na kraj mislim ima 40-50 metara i u širinu možda ima 30 metara, bolje gdje 40. Tako da se tu 2000 kvadrata, 2000 kvadrata, 2000 kvadrat metra. Tako nekako. U rubnom području ovoga Puebla je isto vidljivo da je to sve u krug fino kamenje poslagano kao zaštita od svega. Meni je čarobno. Vrijedi pitat na mnoge strane neke donacije ili nešto tako. To ne treba puno novaca. 200-300 kg građevinskog materijala, opet sam rekao pjeska, pjesak, cimenat. I to donijeti nekako u planinu, pa i u ruksaku, svaki dan kad bi išao gore. Pa da ponesemo, ako nemamo para da, ili mogućnost da dobijemo besplatno par magaraca. Mogli bi sami nositi, opet naglašavam, mogli bi na pase natovariti svaki dan 2 do 3-4 kg tereta. I njih 6, pa množi, puta 30 dana, puta nekoliko mjeseci i da se to sve uraditi kako treba. I onda samo kamenje sa unutarnje strane, kako se zove, fugiranje, učvrst malo cimentom, iako ne bi trebalo, ako ovo nije za 100 godina popadalo, ako nije popadalo za 100 godina, neće još za 100 godina, oće, neće ovaj svijet poživi 100 godina, ali ne bi sad o tome da ne zbunjujemo neuke ljude i ne mogu reći priproste, ali nije mi ni namjera i inače, UFO ne uno, sve što mi radimo, snimamo i objavljujemo, nije sve program koincidencija, ali u svakom slučaju nemam namjeru zbunjivati i strašiti ljude, ali opet moram reći, neću ni da lažem, neću mi 100 godina ovaj planet još poživjeti. Ljudi će uništiti ovaj planet, a ne, da ne kažem sad, vjerske neke priče, bogovi, anđeli, vanzemaljci, ne znam šta. Što se tiče toga, ovdje bi bio top teleskop, zaštićen bi planet bio u svakom slučaju udara asteroida, kometa, kako se to već sve zove, ne znam, meteorita i ne znam. Ali ljudi na zemlji između sebe, oni ruše civilizaciju i oni će to sve dokrajčiti. Zato govorim to 100 godina, da ne znam da ćemo živjeti 100 godina, kao planet. Mi u svakom slučaju nemamo problema, mi imamo mogućnost odlaska, pojava je tamo parkirana, ova ide za nama, i mi ćemo to poslije sve istovariti. Poslije ću reći, gdje, kako i šta je istovariti pod krijep nekim dokazima i poslije kad se to dogodi na vijestima i šta ja znam, pa neka misli neko da je program koincidencije, meni to sve jedno šta ko misli. Ja znam o čemu se radi. Mnogo dobro. Tako da zbog toga ne mogu zgriješiti, pogriješiti. Ne bi ni lagao, ne bi ni muljao, ne bi ni petljao. Uglavnom predivno je. Predivno je, predivno, predivno. Nemam riječi. Nemam riječi. Kilometar, nije kilometar, sat vremena hoda od ceste. Pa nije to na Andama moraš ići, ja mislim, ne znam koliko sati, koliko je uspon penjanja i sve, a i mi smo sad, ja mislim, na visini negdje oko 1200 metara. Najmanje. Vidjet ćemo poslije još, obićemo mi još na ove druge lokacije i ovdje i pastićima je lijepo. Ovo je jedna prva etaža, prvi nivo, što je vidljivo.
I tu bi se dalo napraviti, kad bi se sve ovo istrsilo, posjeklo, smreke ove sve, odmah može se uzeti kao smreka je istovremeno puna smole i odmah je impregnirana građa. Znači, krov da se napraviti od drveta, brnare. Ovdje bi ja brnare pravio, nikakve tehnologije i šta ja znam, cigle i ne znam, betonske elemente i šta ja znam, a kad bi imali novaca i kad bi to išlo po donacijama, dobro, zašto ne bi iznajmili od Republike Hrvatske, od ministarstva, kako se to zove, vojska, od vojske imaju one transportne ruske helikoptere, mi onaj 8, pa koliko košta let, ne znam, par tisuća eura, platiš im i donesu ti sve što ti treba. Od agregata, građevinskog materijala, može sve odjednom. Tako da možda bi bolje i to za jedan dan. Helikopteri imaju u Divuljama, kod Zadra i tu kod Splita, vidiš gdje ima, ne znam točno. Plate, to nije daleko, Split je odavde zračne linije, možda 40 km, cestom je oko... cestom je možda i 60 km. Ali eto, helikopterima 30 km, oni mogu transportirati nekoliko tona tereta. Ima ovdje gdje da slete, mogu ovdje točno sleti helikopter u ovo naše, ako je istršeno. Istovare materijal, počastimo dečke, pojedite, popijte nešto, dobro došli, dođite sa djecom, sa ženom, poslije bit će ovdje i muzej prirode, svega i svačega, bit će jedno zdravilište, kako bi rekao, gdje je dovoljno samo malo doći boraviti, posjetiti, kao što smo snimali u Učkoj, ovdje bi trebalo napraviti servis za pranje i reguliranje tanjura, istovremeno pranje i reguliranje zdravlja ljudskog. Mene ipak su ljudi na prvom mjestu. Ljudi, biljke pa životinje. Kako već kome? Demokracija. Ali da ovo ne valja, ne može niko reći ili poreći. Ili reći da ne valja. Moje tvrdnje. Znači na ovom prvom nivou, koji je vidljiv, negdje možda 2 metra iznad, dole ispod su pasići, gdje smo malo prije boravili, ovdje se to sve da fino izgrad napravi. Protrst ovo sve, počisti se i puno je temelji su već, puno je, zemlja je puna kamenja ovog velikog, stijena živih. Tako da na ovom samo izgrad malo poravnat i napraviti od drveta i koje je istovremeno, da ne kažem, impregnirano istovremeno. Istovremeno je impregnacija dobra. Puno je smole. Tako da ovakvi stavala stotinjak tu okolo pronać smrikova i da se to sve onda napravi. Znači, investicija mnogo mala. Više je podrška ljudi, pa možda neke donacije 10, 20, 50 eura da mi to napravimo i onda donatori dobrodošli ovdje. Hoće doći na godišnji, hoće doći da živimo, da nešto radimo, da nešto proizvodimo, da snimamo. Hoćete na bilo koji način. Mnogo, mnogo opcija na stolu. Uglavnom, sve je to ispod možda 5000 eura. Ne bi trebalo više. Za ovu lokaciju ovdje. Za ovu lokaciju tamo gdje ćemo sad ići poslije. Isto je izraslo mnogo. To su staje. Staje imaju bunari. Ima sve, ima sve, ima sve. Sve što je potrebno za život. Znači, motorna pila, malo goriva, to se posjeće kosorićima, pročisti i onda napravi se fino brnare da se može živjeti, da mogu doći ljudi. I onda kamenice imaju za vodu, da se još skupljati kiša, ima snijega, pa bogati ono. Kako bi rekli, ono, sve u redu, nije ništa investicija ogromne. Opet da naglasim, ono, mislim da ovo samo ovdje uradit, načinno dozvola je dobivena da ovdje možemo biti, znači to da se otkupiti, da ne bude družba pere kvržice, registrirati udrugu kao preduzeće ili kao neku udrugu. Sad mali odmor, pas su fino jeli, nakrcao se vode, ovdje fino i hladno, podloga je smrznuta. Ipak je to vrh planine, nisu to livade i doline. Kao što je vidljivo, igraju se, mladi se igraju, štenci, Bjutić i Šumskić. Ova dva brata druga su zalegli, odmaraju vučine. Bubi je tu sa Snješkom. Pazi, stražari, imali smo bliski susret sa lovačkim pasima, nije bilo incidenta, nije bilo svađe, nije bilo sukoba, samo su otišli, dva pasa su bila. Oni su otišli, ja sam, ajde, biš ćao odavde, i odoše. Bez problema. Tako da mi je i to uredno i ugodno. I, znači, nismo došli ovdje praviti ni incidente, ni imati sukobe, ni sve, nego jednostavno u vezi nove lokacije, UFO Neuno, servis za pranje i reguliranje tanjura. Živi bili pa vidjeli. Jednom davno prije ljudi, planet bješe sam. Nikog da se svjetlo čudi, da ga bude sram. Razvio se, prokupalo, krenu rock'n'roll. Nekom smrti u starosti, nekom kraju bol. Dinosaur bez problema, do komete šef. Onda poslije zahladnilo, ajzeć ne bi blef. Jednom davno prije ljudi, nikog da
se svjetlo čudi, razvilo se prokupalo, niko smrti u starosti, dinosaur bez problema, onda poslije zaglaznilo, planet ješe sam, da ga bude sram, krenu rock and roll, nekom kraju zvol, dok komete šel, ajde će mi gled, jednom davno prije ljudi planet ješe sam, nikog da se svjetlu čudi, da ga bude sram, razvilo se, propupalo, krenu rock and roll, nekom smrti u starosti, nekom kraju zvol, dinosaur bez problema dok komete šer, onda poslije zahladnilo, ajde ne bi ne. Nema na zemlji ovakav mir i tišina. Pogledajte, evo, ko bi vjerovao? Idealno, idealno, idealno. Pase da piju vodu, tamo je kamence, prirodni rezervoari vode, ajmo reći kišnice, nisu izvori žive vode, nego od ozgo s neba. Skupe se u tim usjeklinama između stijena, znam na par mjesta, a tražit ćemo i bunar, tamo gdje su staje Antunovića. Kojim se to finom, lijepom, velikom prostoru rade. Sve su to ljudi fino zidali, kamenje. Stotne godine to tako stoji, da nikad nije kovo slušao. Tako vrijedno je da. Prostor je velik. Tu na zidu gornjem. Dole su vidljivi pasići, odmaraju, fino su jeli. I sad ćemo ići dalje nastaviti prema lokaciji. U ponovno pojavi. Javni 80-ih godina. Idealno mjesto, zato ne znam, Moskva, Brisel, NATO, bljesnu tamo pozicija, ne znam... Jednog trebalo napraviti podzidu. S tim cementnim brašnom malo tvrtove zidine. Od ozgo isto malo to počvrst, povezat, nije to puno novaca, to više je rad. Malo cimenta i malo pjeska, da ne ponavljam. I ova drveća, normalno povad, da smetaju, šume je dovoljno vidljivo, na svakom koraku. Smreka, klen, pa i hrasta nešto i tako. Ješe bljesak kozmolete, tamo blizu last štafete, slučajno il neko mete, dolazak od kozmolete. Dolazak od kozmolete. Sada danas nakon svega, 8-7 kozmovega, vako onako nije važno, ništa ni ne bješe važno.
ništa ni ne bješe lažno. Pronda sjaji ufo žmiri, niko ne zna jer ne viri, čeka iznad zemlje lijepe da se skupe ve vampiri. Da se skupe ve vampiri. Smiješni, jadni ve vampiri, ne znaju da ufo žmiri. Vidi se nastavak Biokovskog masiva, iznad Makarske, onaj dio tamo u daljini. Dok je vamo iza mojih leđa više drvenik i vamo mjesto prema pravostog podbora i tako da. Prema ploču. Kaj onda sanet mrežom nakon smrti sve usmjeri, slobom slične sve odvedu na livade gdje su zvijeri. Mislim da su i pasići odmorili, fino su jeli, iako ne mogu se umoriti, oni mogu trčati oko 100 km, izvježbani su još u Zagrebu. Krenemo preko Rokovog Perivoja, tamo na park Ribnjak, preko Zrinjevca, dole prema Savskom nasipu, svom dužinom i vratimo se Savskom. To su krugovi, samo je meni bilo hodanje negdje oko 30 km. Iako se pasi igraju u svakom parku sa drugim pasima, prijateljstvo i sve, imali su oni svakodnevno između 70 do 100 km. I popodne još odemo u Zelengaj, tako je bilo i na Učkoj. Mnogo trčanja, mnogo su nabil dani. Sad su prvi put u kamenjaru, fino hodaju, sve uredno. Jedino, ako bi ovdje regulirali taj pravni odnos, što sam već dobio usmenu dozvolu, nešto malo novaca, možemo to dobiti u naše vlasništvo, trebalo bi imati panele, solarne panele, ako ništa drugo radi frižidera u kojem bi držali serum. Ipak ovdje ima puno poskoka, jer nema pastira, nema stoke, nema blaga, ljudi više tu ne žive. Gdje ljudi odu, gdje stoka ode, tu zmije normalno da je njihov bivak. Iako zmije prve ne napadaju, ali svaki slučaj, preventivno u frižider se pohrani serum preko noći, po danu nosiš ga sa sobom, ako bi negdje hodali po planinama, ako bi borali ovdje, snimali, radili, pusti mi da se igraju, za uvijek pod kontrolom, da su mi pred očima. Znam kako su preko koza, naučio me veterinar još kad sam radio na farmi u Ravči. Znam koji su simptomi ugriza zmije kod životinja. Da se odmah serum, koji bi, da bi bio u funkciji, mora preko noći biti u frižideru. I tokom dana 6 do 8 sati neće izgubiti svoje dejstvo ako se nosi u džepu, u torbi, šta ja znam. Ali pohrana preko noći obavezno u frižider, da ne izgubi dejstvo, svojstva lijek. Serum je ipak lijek. I zaštita. Poskoci ovdje su sivalj, to je otrov. To ne znam ko će grtuša, ono je tamo u Americi, u Arizoni, gdje već ima po filmama što sam vidio. Tako da ne bi ni to s te strane sve u redu. Ima sokolova, ima orlova, to su naši prijatelji. Od drugih životinja imaju samo divlje svinje koje ne vjerujem da bi ovdje dolazile, ali ja ću provjeriti, ostavit ću suve hrane pa ćemo vidjeti poslije kad dođemo drugi put. Sve u svemu, prva lokacija UFO Neuno baze, centra, servisa za reguliranje i pranje tanjura je ovo ovdje iza mojih leđa. Kaj onda sanet mrežom nakon smrti sve usmjeri, slobom slične sve odvedu na livade gdje su zvijeri. Na livade gdje su zvijeri. Bude lijepo onda njima, nema ljeto, samo zima. Njeli krast od kozmolete, izazvali krah planete. Cijeli krast od kozmolete, izazvali krast. Ima 2000 kvadrata, sigurno. Ovo je vam 50 metara, ovdje vam preko puta 30-40 metara. Prilike, idealno. Tri nivoa, dole nivo gdje pasi, sad trenutno odmaraju. Ovdje je jedna druga kaskada, stepenica, kako bi rekli, gdje da se možda odrati voda. Ako bi se uzimala kišnica, slijevni dio, izbetonirati malo kamenje, ozida se čatrnja, kamenca neka fina. I ovaj gore dio, koji se sad ne može vidjeti od mnogo šume koja je izrasla za ovih 30 nešto godina. Ja nisam tu bio, zadnji put sam bio 87. Tako da je mnogo, mnogo šume te naraslo. Evo Snješka, sad ću mače, čekaj samo. Da vidim, ovo je za vaše dobro. Ako to uspijemo, bit će dobro za sve. Sad nakon odmora idemo dalje,
Za iste pare ne tražimo medalje. Kako bi rekli. Pa su fino jeli. Pili su vodu, idemo do kamenica i damo do ukazanja. Ufo pojave. To je još jedno 10-15 minuta. Smjer Ploča. Ovim istim planinskim lancem Biokova. Ne plaćem se, ne smijem, puno ljudi na planeti, dobre brodom ja pokrijem, puno lažnih kao sveti. Puno lažnih kao sveti. Zato ve vampire puštam, neki greju jer bez krvi, poslije nunca se odvedu, gdje nastave kao crvi. Dječkići! Ajmo vam. Ajde, po gdje ste pošli tamo? Poslije ti nam sve odvedu, gdje nastave kao crvi. Sad je tek vidljivo kolika je to površina velika. Idealno, idealno za nas. A UFO ne uno servis za pranje reguliranje tanjura. Kakva šušnjica istraje. Da ne bude družba pere i kvršice, ali da su to misli i htjeli skuto. Zide, do kojeg nismo mogli doprijeti od guste šume koja je unutra, ali vidljivo da se nazire se kroz drveće. Kako je to veliki, fini, lijepi prostor. Koliko je ovdje muke znoja uloženo. Ko bi ovo me naudio, ko bi ovo bezvrijedio, obeščastio. Mada, daleko mu kuća od moje. Kao što je vidljivo, put je dalje prohodan za ljude i za manje. Za konje, bilo bi šteta, konji se lako ozlijede na ovakvim područjima, što ne znači da ne bi mogli proći, barem ni bosanski konjići, niži, otporniji na hladnoću i sve. Jer su ovdje arapske konje, plemenite trkače, da voda ti nose i neki teret. Ali magarac, mula, mazga, idealno, idealno, mazge su skupe, magarac je još i najbolje. Par magarčića i oni mogu nositi po 50 kg, tako da uvijek sa 100-200 kg tereta lako je planirati. Nešto donosit, a odnosit nema šta. Drva jedino da se skupit, natovariš. Ajmo, aj. Sad se približavamo na lokacija Crna Ljut. E, u to udolni je to bilo, samo je sad izraslo, sve nakon 30 godina. Šuma, to je sve sad prašuma, jedna džungla. Prije nije bilo tako. Znači, drva za ogrev, drva za građu, popraviti krovove na ovim štalama gdje ćemo se sad staje, gdje ćemo sada doći i trebalo biti sve u redu onda. Građevinskog materijala na pretek. Idemo dalje naprijed, ali ovdje to su takva ta mjesta sa vodom. Pas se preporodili, odgovara i njima planinski zrak, ipak su to jedna vrsta polarni pasa, prvi pripitomljeni pasi ljudske rase, ajmo reći od vukova koji su nastali, imaju on taj instinkt i nagon. Baš su dobri, slušaju, ne bježe mi, ne odlaze, ne trče. Kad zviznem dođu, vrate se. Dobro da su odrasle. Rođeni u Zagrebu, udomljeni tata i mama, ova štenci. Isto su odrasli po sljemenskim šumama i gore po Učkoj. Tako da s njima nema nikakvih problema. Sreli smo malo prije lovačke pase od ovih lovaca. Nije bilo sukoba. Oni su nastavili dalje, mi dalje. Dva pasa kad vide 6 pasa, ono ako ništa drugo sklone se onaj.
Ipak je ovo čopor, jedna obitelj, familija. Nismo nikad imali sukoba, pa ni danas. I to mi je najviše drago. U daljini lovci, njihovi pas, nisu puno daleko. Kako je ovo sve predivno. Sve je vrtačka, sve je to povoljno. Za sve svašta, sve vrste na poljoprivrede, zdrave hrane i većinom kozarstva, to je najbolje mogu se pisati da je moguće. Sve to izniklo, divlja šuma, sve to niklo vremena, sve što bilo prije vrtače dovac, mali šum, gdje su ljudi ovdje živjeli su ljudi ovdje, prije 100-200 godina. Dečki, hoćemo. Hajde vam. Hajde vam, sajf, slajko. Polako vi. Ej, polako. Hajde vamo, dečki. Ima puno lovaca, ima puno pasa, da ne pucao neko iz puške, mi nemamo oružje. Mi snimamo fotoaparatom, iako nama nije ni fotoaparat oružje. Tako došli smo gdje su staje. Iako je to sve šikara narasla, tu ima i bunar kod ovog hrasta tamo iza. Treba pas da ne padnemo, iako ne može se ući unutra, treba ipak mačete ponijeti oko sore ove, kako se to sve zove, i malo to protrsti, što ćemo urati idući put. Sad ćemo samo malo da se to vidi kako je to zapušteno. Prošlo je, mislim, 100 godina da je neko ovdje, možda 70-80 godina da niko nije bio. Izuzev lovaca ako prođu. Jer ovdje ima i voda, tu sa strane za pase mala kamenca, ali ovdje unutra ima i pravi bunar, tako da se može baš fino živjeti, a tu je to zidine ozidane gdje su krovovi popadali, što ćemo sad poslije pogledati. To je vidljivi su prozori, bez krova. Ubi, nemoj da padniš, polako mačak, ne dole ići, ne. Gdje ćeš tamo, čekaj. Znači, ovo je objekt za stanovanje, što je vidljivo od ozgo. U vratima ima i šajba, prije što su vrata stajala. To se sve raspalo. Opet kažem, 100 godina niko nije tu bio. I to bi moglo biti
Isto UFO ne uno, bazni dio, a dole ispod je bila UFO pojava. To ćemo isto snimiti nakon u drugom serijalu. Sad samo ovdje da se to vidi, kako je to fino kamen složen, kako unutra, znači treba ga obložiti cementnim brašnom, utvrditi da to ne pada. To je vidljivo sad ovdje, napraviti krovove, šume ima, rasta ima, motorna pila. Ima mnogo toga da se to da uraditi i da se tu fino iživjeti. Dole sve doći doline, tamo iza je more, ovdje pustopoljina, možda divlje svinje većinom, uglavnom. Ja još do sad nisam vidio ni jednu, ne bi ni volio. Tvrdo je meso, nemam zuba, pa da je nađem i ranjenu i stradalu i ne znam šta, ne bi dirao. A bunar je ovdje negdje, samo trebamo pazda da ne padnemo u njega, jer je zaraslo. Zaraslo je sve to. Nešto malo koza, jel tako, nešto radi mlijeka, tek toliko da se osježimo. I nešto poljoprivrede da se proizvesti. A ovdje negdje u ovim zidinama je bunar. Samo treba prvo istrsiti svo ovo kamenje silno. Pardon, ne kamenje, nego drveće, koje je niklo divlje. Jel je vidljivo da su ovdje ljudi fino živjeli prije? Ko bi ovdje došao? Samo ljudi poput nas i vanzemaljci. I dole mještani lovci iz susjednih sela, ispod dole Kokorići. Kutac, kako se zovu, susjedna sela, Višnjica, susjedna sela iza Kljenka dole, prema autoputu. A vidim i pasima je lijepo. Ima tu puno tih zidina, puno tih staja, znači 200 do 300 kapacitet, 200 do 300 koza, samo od ovog šumskog materijala, povadi se sve ovo i napravi se krovove. Nije to baš ni jednostavno, ali to nisu investicije, to nisu milijonske investicije, to je možda opet kao i dole u prethodnom mjestu gdje je se predviđeno seri za pranje regulitarnih ura, ovdje je predviđeno da se može živjeti. Znači, krovove izgrad radi hladovine, radi svega i malo kamenje ovo iznutra fugirati, ovo obložiti, nije malo. Uglavnom, trebalo bi samo donijeti nešto cimenta i pjeska, a građevinski materijal drugi je sav ovdje, kao što je vidljivo, šume na pretek. I sve to privatno vlasništvo. Sad mogu drugčije reći Antunovići, Barišići i Zdenka Rambašići. To je sve vidljivo, kako je to složeno, koje su to stijene, ko je to radio. Ne, to ne. Nikad naudit nećemo ovako. Mnogo ti naseobina gdje se mogu držati određene grupacije stoke. Da ne kažem koze ovdje, ovdje tamo, krave ovdje, kamile vamo, orlovi tamo, sokolovi gore, jastrebovi tamo. Ne znam, meni je predivno. Ukopano je u stijenu brda. Čekaj Snješka, čekaj Maće, moramo ovo malo snim. Ukopano je u stijenu brda sve. Tako da je to i stabilno i čvrsto, sve sto male staje, mogu se kokoši. Može se ovdje fino živjeti, baš fino. I do ceste je dole možda sat vremena hodanja. Vamo iza su ovih masivi koje vode prema moru. To je tamo naprijed. Šumskić, ajde vamo, Bubi, Snješka. Ajde gore. Dragi moji dečki, dragi moji lijepi. Znači u ovu živu stijenu dalo bi se još tu nešto nadozidat. To je vidljivo da je litica gromada, to nije kamenje pa da se surva na glavu. Tu je negdje i bunar, ali ga nećemo puno tražiti da ne propu u njega sam sam. Spasi baš ono, možda me oni izvukli, ali ne treba rizikovati. Možda je kamenca, jer ja znam da je dubine, kamenca je mnogo duboka, nema dna. I to je negdje ovdje između. Evo, Bjutić je mokar. To je on pronašao. Možda bi trebao ići samo za njim. I pust pase da traže. Ali ne treba. Sve je vidljivo koliko je to veličina toga u odnosu na slajku kad se pogleda prema njemu. Koje su to stijene ovdje sve. U sklopu kojih je napravljen ovaj fini i lijepi pueblo. Da se tuži, možda i 500 koza. Radio sam na farmi u Ravči i bilo je 1000 koza, 1000, kako bi neko da ako treba prevoditi na druge jezike, 1000.
I mnogo manje su površine za njihov boravak, stisnu se kad spavaju navečer. A ovdje je vidljivo, ima jedno 20-akovi staja, gdje stane unutra po 50 komada, 30 do 50. Evo i pasima je lijepo, igraju se. Vidljivo je. Sad tjeraju Bjutića da bježi, da ga ganjaju, da ga love. Jer on je najbrži od svih. Dječkići, polako s njim, polako s njim. Bunar ovdje dole. Jer je vidljivo, vidljivo je podloga, poklopac koji još nije istrulio. Ali, ali nećemo to sad ispitati. Ej, ej! Ej, polako vas dva. Braća, braća, ali nema takvu. Polako ovdje divljat, nemoj da nešto bude nam. Svi polako. Mislim da je to ovdje dole ispod voda. Evo, vidljivo je dole gdje sam prstom uperio. Ja koliko znam i koliko se sjećam, to nema dna. Konop sam bacio 30 metara s kamenom, davno, 81. još. I nije došao, nije doprio do dna. Znači, vode ima dovoljno. Voda je najvažnija. Vidi se fino klesani kamen. To je vidljivo kako je to fino urađeno. To je vrijedne ruke. No, zato ja i volim ovo sve. Ko bi to samo pomjerao, pa nosio, pa... To treba 10 ljudi da digne. Ne može to jedan čovjek dizati. To sve po 200 kg i više. Sve fine zidine. Svima treba iskrčiti sve ovo što je izraslo unutra. Sve. Ostati ovaj hrast i ovaj drugi tu, što je ovo sve drugo povati. I to su sve ravne. Ravna drva, ko što je vidio, lako od njih pravi krov, vrata i sve potrebe što trebaju. Grede, poprečne. Ej! Mnogo prostorija, mnogo podzida, samo što je propali su krovovi. Iako za ovu vrstu životinja tu koje su živjele i sve, možda krov nije toliko ni potreban koliko je za ljude. A to je ovdje gore gdje smo snimali, gdje imaju baglame u vratima, gdje je vidljivo da se živilo i da je krov dole pao. To je prvi hrast, tamo je drugi, treći i ovdje naprijed je četvrti. Tu iznad njega je bunar, kamenca. U stvari kamenca, slijevna voda od ozgo. Čista, kvalitetna, zdrava. Ovdje je baš vidio kako je to sve popadalo. Krovne grede ove koje su nosile od ozgo. Drveće, sve ove grane. To je konop, vjerovatno od vode, glačenje. To je vidljivo sad ovdje, iza mojih leđa. Znači, 10-20 staja i 2-3 fine lokacije gdje su ljudi živjeli. Što bi se sad dalo, samo sve ovo normalno da treba sve to posjeći, da bi se moglo živjeti. Građevinskog materijala opet da ne govorim previše. Nešto malo opet kažem, ponavljam više puta, cimenat i pjesak. Znači vrijednim dolascima uvijek nešto ponijeti, pogotovo uz donacije, pa i vidjeti za tema, kako sam spomenuo, magarce. Mazge su skupe. Ajde mali magarci, to se da donijeti sve što treba. Sve. To je sad gore iza, u sklopu toga, znači tu ima jedno preko 50-70 metara i u širinu ima istino 30-40 metara gdje su izgrađene mnogobrojne staje gdje, koliko ja znam, boravilo između 200 do 500 koza, nešto manje ovaca, jer je ovaj krš ovdje, biokovski, većinom za koze je dobar. Ali isto je mlijeko je kvalitetno i zdravo je, šta ja znam. Znači, ispaša prirodna. Evo sad smo u sred zime. Vidljivo je koliko ima snijega. Uvijek tu za koze ima šta grickat, čopkat. Ne mora biti koza, ali može se živjeti. Po sat malo možda i kukuruza. Ponekad na magarcima iznat nešto hrane, pa ima kokoš i jaja, ko voli šta jest, kako već to voli. I napraviti jedan centar za paranormalna istraživanja. Poslije ćemo pričati više o tome što je ovo išlo iznad nas, to će sada ostane ovdje na ovoj lokaciji. I ne bi nikom preporučio da dolazi i da gleda. Ne bi preporučio. Sila je to velika, rasprsne se tijelo iznutra, ko balon. Ostanu svi dijelovi, ali sve bez funkcije.
Tako da bi ljudi znali da je nešto čudno, pa se bojim da ne bi Amerikanci roknuli neku bombu ovdje kao alijeni, pa da to da napravi još veću glupost. Jer za rat trebaju dvije strane, pa tako da ovdje ne treba ratovati. S poštovanjem doći, pogledat ovo gore sve što je vidljivo na snimku iz ovih rastova, i gore sve je to napravljeno, posebni dijelovi, 5 sa 5 metara, 3 sa 3 metra, 4 sa 4, raznih dimenzija, kamen je poslagano, fino sve, a grede su popadale. Tako da i natkriveni prostor, da se to sve fino sredi, samo treba posjeći ovo što je unutra. I ovi smrić, mislim, on je zdrav, za, kako sam već rekao, za bronhijalnu astmu i tako za razne vrste kroničnog bronhitisa i sve vrste ozljeda pluća. Znači, uz jednu dobru rehabilitaciju bolničku nije loše i ovako napraviti jedno lječilište da ljudi mogu to boraviti. Imati struju, solarni paneli, ne treba dovoz struju gradsku, to ne bi valjalo zbog paranormal activity, da ne kažem. Znači, solarni paneli da bi mogli funkcionirati frižideri zbog seruma. Ali ako su ovdje pasići, pa možda jednog, dva muška mungosa nabaviti ili dva ženska mungosa bez ono paro, da budu parovi, jer ako nakote se, oni su ko miševi. Na kraju će doći, cilas će dole u sela pa će kokoši napadati. I ovo ovdje naše što bi mi imali. Moram još jednom reći, evo zašto sam ja doselio iz Zenice 81. Kad sam ja ovo vidio, bio sam u trećem mjesecu ovdje 81. sa mamom od pokojne žene. Onda mi ona to dovodila da vidim. Imao sam prave namjere baviti se stočarstvom i živjeti fino ovdje. Međutim, nije funkcioniralo i poslije smo išli u fabriku kristala. Svaki dan pješice 12 km do Vrgorca i nazad 12 km. Pa smo na kraju ostali selo i otišli smo dole živjeti. Poslije glupost za glupošću. Makarska, Graz, Frankfurt, Amsterdam, Groningen. Poslije u povratku Zagreb, Rijeka. Beskućništvo i maltretiranje. Vidi kako su se oni zaprljali i zamrljali. Ej da im ne valja, ej da vam ne valja, vidi, ko vukovi, samo se glože, ko je jači, ko je brži, ko zna bolje, vidi prijetnji, pogledaj, a, dva brata, pogledaj, dečki, nemoj da ja vičem na vas. Sad jedan mali dio nevidljivog snimanja, što nećemo ništa sad govoriti o tome. Ne izdaje nikom tajne preko mosta, meni sam. No problemo reče meni, Jaro, ti izgradi more mjesto vode, neka budu zvijezde što nam sjaje gore. To smo stavljali u objavama. Baza. Pred meni je predivno, ne znam, jedan mali zabačeni kutak ovog svijeta. Ovdje ne bi niko zdrav, normalan došao. Ljudi vole auta, vole hodat, vole ići tamo po gradovima, vole se kupat, vole i rad sve. Ovdje jedino ko baš to voli, da se slikat, pisat, živjet, fino i imat jednu, kako bi rekao, ufodrom, pravi ufodrom. Jedan nevidljivi dio koji bi mogao, poslije ćemo vidjeti da li će to biti po nekim objavama, dole ispod negdje, ovdje ispod negdje, samo prorijet malo šumu, ima dole jedna isto čistina, gdje je to bilo, gdje je presko. Sad je to sve zarašlo, ali u svakom slučaju to nije na zemlji, to je iznad zemlje. To je ovako negdje, gore u ovom smjeru, na visinu od 20 do 50 metara. Nevidljivo, svjetlosno, bičence. Ja ga zovem bičence. Ne znam kako drugčije da nazove. Tu nije mehaničko nešto. Sjedi pa vozi. Treba ti vozačka dozvola. Ali pri svemu tome što zamisliš, tako će ti izgledat. Ako zamisliš letjeći tank, može. Iznad svjetlosna je brzina. To je skakanje. Ta. Od zvijezde do zvijezde. Ta. Kao savijanje prostora. Da ne koristim sad neke termine što sam u zadnje vrijeme vidio. Na tim nekim objavama nisam ništa da koristim tuđe, neko tuđe znanje. Ja nisam ni astrofizičar, ni, uopće nemam uopće nikakvog znanja ljudskog vrijednog s kojim bi mogao ovo kvalitetno objasniti. Ali nije ni potrebno. To nije namijenjeno ni špijunima, nego
Ljudi koji bi nam pomogli da ovdje mi možemo stvarno izgraditi nešto mjesto lijepog življenja i da se dođe. I onda ko želi ići na more, molim lijepo. Popni se na ovo brdo i spusti se dole, kupaj se i vrati se. S tim da treba otići samo nazad, možda 10 minuta, to ćemo poslije snimiti i onda ima naprijed možda kilometar i pol. I dole drveničke te stijene, kupanje i nazad. Kome treba? Ako ne, kišnica se da sačuvati. Pasićima isto lijepo, to je vidljivo. Opet da kažem, solarni paneli radi frižidera, serum, iz početka zmije kad čuju buku, lavež, sve one se sklone. Znači, po noći ovo fugirat kamenje, obložiti unutra da je zatvoren jedan fini prostor u koji neće zmije ni prolaziti i imaš još možda pusti mačke da žive, možda koji mungos, ali paziti opet da su muški ili ženske, ne, miješani. Jer kotlje se kao miševi. I onda iz početka kao na otoku Mljetu, iskorijenili su zmije, ali zato su i kokoši i ovo sve drugo što oni mogu kao mungosi, što je njima dostupno da jedu. Znači treba i to paziti, ne narušavati ovaj lanac u prirodi prehrane. Ovdje je vidljivo, to su te grede koje su prije nosile stupovne grede po kojima je bio pokrov, tako da je bilo zaštićeno od kiše i od snijega, eventualno ne vjerujem baš da je od snijega, ali tu se živjelo. Tu se živjelo dok su bile te turske ofanzive, dok su lovali ljude, gonjali, da im uzmu blago i da plate namete ili da ih kazne i da im uzmu djecu i šta ja znam za vojsko, kako se to zvalo, jančari. U drugom ratu se ovdje skrivali partizani, partizanski biokovski odred. Ja sam svojevremeno kao pastir nailazio na pećine sa potpisima neka Ana 1943. neke bijele krpe crvenkaste, znači bili su i ranjeni i sklanjali se u pećine. Gdje, ko bi ovdje dolazio njih tražiti? Nije ničudo. Nije ni čudo da svaki neprijatelj koji je ovdje došao da osvoji da je izgubio rat. Ko bi ovdje hodao osim ovoga ako tu ne živi? Ja da živim ovdje isto branio bi to. Ako treba isklonio bi se gore u ove vrleti planinske, sve tu ne možeš ti praviti. Mislim, današnja vremena, termokamere, ajmo reći sateliti to. Ali mi nismo teroristi, hoću reći kad bi bio neki okupator, osvajač, pa ko bi te ovdje uhvatio? Pogledajte ovi ljepota. Svud je lako napravio zasjedu, sačekat neprijatelj, odradiš ga i bježi. Vremenom hodanjem, ja sam doselio iz Ence, 71. gradsko dijete, da kažem, ono, meni je pomoglo košarka, što sam se bavio puno košarkom, sportski život, tako da sam mogao hodati po ovim planinama. Ja sam vremenom to i zavolio. Zavolio sam i ovaj kamenjar i ovo sve što vidim, a ove bobice da ne spominjem. One su mi dali život plućima. Tako da sam zahvalan. Ovo je drveće koje ja najviše volim, jako je bocavo kad ga dodirneš malo, ali meni spaslo život. Ja to poštujem. Smrić, smreka. Ne znam kako se zove na drugim jezicima. Znam da je izuzetno zdravo i sve.